Poštovani gledatelji, dobar vam dan i lijep pozdrav iz studija portala Klikni.hr. Naš današnji gost je načelnik općine Berek, gospodin Mato Tonković. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i još bolje vas našao. Evo, odmah da krenemo sa jednim od značajnijih projekata u 2021. godini, a to je svakako izgradnja kulturnog centra u Bereku. Pa evo, do kuda smo stigli s tim projektom? Što je u fazi? Pa jedan od značajnijih u ovoj mojoj povijesti ovoga naše općine od projekata, to je kulturni centar u Bereku koji je u samo, da ne kažemo, završnoj fazi. Do 1.4. bi trebalo biti sve komplet gotovo, tako da investicija je bliže 10 milijuna kuna, nije to mala stvar. Evo, uglavnom u zadanom roku će biti gotovo. Je li bilo nekih možda komplikacija ili se sve što se tiče troškova, radova, vremenski uvjeti, evo malo nam ispričajte kako je teklo sve to skupa? Pa sami vremenski uvjeti su dobri, nije bilo problema, međutim normalno je bila ova kriza koja je, odnosno povišenje cijena što se tiče konstrukcije željeznice, međutim evo, to je možda bio malo zastoj, ali uglavnom ovo prema toku ovoga planu kako je planirano, tako i teče. Zadovoljni ste i kulturni centar naravno donijet će puno pogodnosti i vašim mještanima. Pa zato ga i gradimo, radimo ga za mještane da ga mogu koristiti od najmlađih pa do najstarijih od svih mogućih udruga koje postoje, koje će nove biti tako da iz tih razloga najviše se gradi i radi i jednostavno jedva čekamo svih kako mi, tako i sami mještani za otvorenje i za početak rada. Sjajno. Evo, puno ste tijekom 2021. godine ulagali i u komunalnu infrastrukturu, pa možete li nam malo ispričati što se sve napravilo, ali i što se sve planira u 2022. Pa mi smo svake godine ima svoj plan nekakvih rada, ne samo svake godine, radimo ga jednostavno na 4-5 godina kontinuirano. Evo, napravili smo dosta, iako još uvijek čovjek misli, pa možda smo i malo napravili. Međutim, kad sagledamo koliko su neki drugi napravili, koji su daleko financijski veći imaju, mi moramo biti sretni i zadovoljni. Mi smo, nekih 8 km vodovoda u naselju Šimljanici završili, prošlo tehnički, gdje će mještani toga sela moći se priključivati. Asfaltirali smo u naselju Podgarić, Vike naselju neki kilometar ceste. I to nije mala investicija, velike su investicije. A radimo isto kroz naselje Berek kanalizaciju koja će isto vrlo brzo, znači 2022. godine biti gotova, gdje je isto investicija preko 10 milijuna kuna. To su, da tako kažemo, značajnije ono sve uvijek standardno ide izmjena komplet javne rasvjete u 7 naselja, od domova i toga svega, mislim, to je jako puno tih sitnih normalno radova koji su ovo najveći bili i ponosni smo da smo te projekte završili, a ove koje i dalje idemo u tijeku, završit ćemo u 2022. godini. Možda evo da posebno se pohvalite vodovodnom mrežom i velikom pokrivenošću, je li tako, ako se ne varam, 80% čak nekih se pokrilo vodovod u... Pa evo, mi smo, ako ćemo gledati i neke ponovo napominjene veće sredine, možemo biti ponosni da smo uspjeli od 13 naselja, 10 naselja je dobilo vodovode mrežu, između ostalog u Podgariću i Vike naselje, koje je još jedno dodatno, da tako kažemo, naselje. Međutim, ostalo je još 2 naselja koja su nam bitna, voda gdje je potrebna, to je Kostanjac i Begovača, međutim, zbog same izvođenja tu radova projektiranja, što je isprojektirano, ne mora se vući od one strane općine Trnovitica. Evo, ove godine iduće će Trnovitica završiti svoj dio, pa ćemo mi moći dalje se priključiti za ta naša naselja. Odlično. Evo malo da se dotaknemo pitanja mještana i u svakom proračunu naravno tu su i mjere koje idu njima na ruku, pa posebno se ističu one za djecu i mlade. Evo na koji način ste pomagali im do sada, ali i planirate možda naravno i nastaviti u 2022. Pa mi smo dugi niz godina pomažemo mlade obitelji, pomažemo kako ja kažem dijete od rođenja pa do završetka, do početka njegovog života.
znači novorođenčad, pomažemo pa predškolski odgoj ovoga gdje ga imamo, osnovnu školu ovoga, pa sufinanciramo prevoz u srednjim školama, dajemo za studente, znači ono sve što je ovoga najbitnije, pa prema normalno svojim mogućnostima, ali moraju ljudi biti zadovoljni, skromni su naši ljudi, šta dobije opet i ono malo jako za njih puno znači. Onda ona druga stvar što vodimo brigu za mlade obitelji, jednostavno sufinanciramo kupovinu prve nekretnine ili izgradnju prve nekretnine za mlade bračne parove na području općine Berek. Evo to funkcionira već 2 godine dobro ovoga, nadamo se iduće godine ovoga još boljim rezultatima da ćemo privući mladih jednostavno iz drugih sredina k nama, a i naše zadržati ovo. Eto, bitno je da su mještani zadovoljni, naravno. Mi se nadamo da jesu zadovoljni, a uvijek se nađe i nezadovoljni, pa uvijek neko prigovara zašto to nije ono nešto drugo. Međutim, teško je to sve udovoljiti. Međutim, ono što je najbitnije ovoga, mislim da su naši mještani zadovoljni. Sjajno. Evo, veliku brigu općina vodi i što se tiče vatrogasaca i vatrogastva. Ove godine se ulagalo dosta i u taj segment. Pa zbog čega je vatrogastvo važno po vama, što biste rekli u Bereku? Pa vatrogastvo na području općine Berek ima svoju dugu tradiciju od nekada ovoga. Nažalost, sve manje dobrovoljnih vatrogasnih društava po ovim manjim sredinama, mjestima. Međutim, mi moramo voditi brigu o samoj zaštiti na području općine Berek iz jednog segmenta što udaljenost javnih vatrogasnih postrojbi od Garešnice, Čazme, Bjelovara je jako velika, znači nigdje se ne može postići ona brzina koja je zadana od 15 minuta na mjesto požarišta, tako da mi moramo jako puno ulagati, jako puno zadnjih 5-6 godina ulažemo u vatrogastvo na području općine Berek. Kroz kupovinu i nabavu navalnog vozila, evo ove godine kroz uređenje, dovršetak vatrogasnog doma, centra tako da smo možda preko 1 milijun kuna uložili u sam taj dio i jednostavno moramo i dalje ulagati i raditi da ipak sigurnost je najbitnija našim mještanima, a ono što ja kažem, daj Bože da ta sva oprema od starosti propadne, nego da se mora koristiti. Međutim, to je sastavni dio života, uvijek se dogodi neki požar, nekad manji, veći, sve skupa, ali su tu naši ljudi na prvi u tome dijelu. Treba biti pripremljen i osiguran, bez uvijek obzira na sve. Uvijek moramo biti spremni na sve, jer sve svakako nepogode dolaze. Najvažnije, evo za kraj da spomenemo općinski projekti koje biste izdvojili za 2022. godinu, možda tu i proračun da sami da spomenemo. Pa gledajte, kad čovjek usporedi naše prve proračune koje smo imali tamo 94. godine, 93. smo postali samostalna općina, a 94. 5. prve proračune koje smo donosili sa nekih 500.000 kuna, mi smo sada došli na 20 milijuna kuna Pa samo vidite tu usporedbu koju je pogotovo zadnjih par godina kako je naša hrvatska vlada svojim mjerama da nam je više pustila dolje, dala novaca iz toga fonda poravnanja, tako da i tu određena sredstva, tako da smo sretni i zadovoljni međutim još uvijek nedostaje i novaca. Sami nemamo, međutim mi puno projekata smo išli iz europskih sredstava, EU fondova, pa zajedno sa našim Hrvatskim vodama, našom županijskom upravom za ceste, puno smo im projekata proveli i napravili zajednički. Ono što smo za iduću godinu, 2022. Jednostavno dovršetak te kanalizacije odvodnje u naselju Berek, gdje je isto ta velika investicija, taj dio završimo. U ishođenju smo građevinske dozvole za dječji vrtić. Čekujemo vrlo brzo je to gotovo. Očekujemo također natječaje fondova da i ta sredstva povučemo, jer to nam je jednostavno potreba ponovo zadržavanje tih mladih obitelji, da imaju mladi, jer više onaj što mi smo zvali nekad servis baka puno slabije funkcionira jednostavno djeco je bitno da imaju gdje roditelji ostaviti, otići na
posao bilo u Bjelovaru, čazmo neku sredinu, ali da dijete mu je na sigurnom tamo. Tako da je to jedan veliki plus će biti za zadržavanje mladih obitelji koje planiramo. I tako, dosta mi tih aktivnosti planiramo sitni manje, a uvijek još dodatno se nađe od cesta, dovršetak, pa puno je tih aktivnosti koje planiramo za 22. godinu. Eto, lijepo i nadamo se da će vam se sve ostvariti. Želimo vam svu sreću na tome i hvala vam evo što ste bili gost portala Klikni.hr. Hvala lijepo vama i evo, sve najbolje želimo na dolazećoj godini 22. svim vašim gledateljima, slušateljima i mojim mještanima i našoj županiji, našoj državi. Nek nas Bog samo poživi. Tako je, slažemo se. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pažnji i ostanite uz nas.